Idu nam novogodišnji praznici, shodno tome pravim jednu temu što se tiče toga, a zapravo o čemu se radi, pogledajte nakon intra. Slučajno sam naletio sinoć na jednu sliku koja je djevojka objavila kao na kojoj piše mi smo muslimani, ne slavimo novu godinu i kao ona je u opisu slike napisala kao dosta mi je nacionalizma, to je međunarodni praznik, to ne veze sa nikakvom vjerom i to kao trebaju svi slaviti. Nemam ja ništa protiv slavljenja nove godine, ja sam neko vrijeme slavio novu godinu, u zadnje vrijeme ne obilježavam toliko neki svoj drugi razloga što su zapravo nekima nebitni, ali to je moja lična stvar. Ono što me tu, kako bi rekao, boli, što me smeta je ta što takvi ljudi ne poznaju terminologiju ti riječi koje govori. Nacionalizam, nacionalnost, zapravo oni ne znaju šta znači to. Nacionalizam je usko povezan sa šovinizmom, što su zapravo kontra stvari od onog što ona hoće reći. Zapravo ona htjela reći tu vjersku netrpeljivost gdje imamo neke, hajmo reći, muslimane koji zapravo suđuju sve ljude druge, hajmo reći isto tako muslimane koji slavije to. Vi ako ste musliman, vi ste musliman sam za sebe kao što sam ja, apsolutno me ne interesuje da li će neko drugi slaviti novu godinu, hoće li piti, hoće li ne znam šta drugo raditi, što nije shodno sa islamom i vjerom kao takvom. Ne gledam nikada vjeru islam kroz ljude koji predstavljaju, već gledam islam vjeru kroz djelo koje je nastalo na osnovu toga šta je islam, šta je njegova srž, tako isto katoličanstvo ne gledam kroz katolike, ne gledam pravoslavlje kroz pravoslavce, nego gledam čisto tu vjeru odakle je nastala i kako je počela ta vjera. To su neke tri osnovne vjere, za sve druge isto tako smatram. Vjeru ne treba posmatrati kroz ljude, nego treba posmatrati kroz knjige, hajmo reći. Jer ljudi su uvijek svakakvi, uvijek ćete imati ljude koji jednostavno su na margini te vjere svoje, koji zapravo nemaju ništa sa svojom vjerom i zapečat će svoju vjeru na neki način ili omalovažavati svojim ti nekim postupcima samo zato što ih drugi etiketiraju kao da su oni, ne znam, pravoslavci, katolici ili muslimani. Ta osoba koja je to objavila, zapravo znam šta je htjela reći, znači ok, sve to, međutim ona osim toga što ne poznaje terminologiju šta je nacionalizam, ne poznaje zapravo ni svoju vjeru, što po njenom imenu mogu zaključiti koje je vjere, nije ni bitno, ne poznaje ni svoju vjeru i njena, kako rekao, načela, njena osnovna pravila i zbog toga, hajmo reći, na neki način se sramoti, osim toga što ne zna tu terminologiju, ne pozna zašto je to rekla. Jednostavno ona je tu negdje čula kao, ok, to je međunarodni praznik i tu kao, svi možemo slaviti, ok, trebamo se sve kititi. Ja poštujem, stvarno mi je, hajmo reći, lijep neki tu događaj, nova godina, međutim, tu što ja imam neke lične stavove i svoje neke drugačija viđenja i poglede na to je moja stvar i zapravo nemam ništa protiv ljudi koji to zapravo slave i koji to obilježavaju na razne neke načine bez obzira koji se oni vjeri, ali ono što nikada ne bi ja osuđivao te takve ljude. Svako ima pravo na sopstveni izbor, svako ima pravo da razmišlja, svako mi Bog dao, hajmo reći, pamet, da zna šta je za njega dobro, šta je u redu, šta mu je potrebno, šta nije, vrlo jednostavno je. Žao mi je što ti neki ljudi sebi daju za pravo da osuđuju drugi na osnovu neki svoji, ne svoji lični mišljenja, nego na osnovu onoga što su kao čuli, kao to je popularno, kao kad kažeš to je međunarodni praznik, da svi slavimo, što ste nacionalisti i takve neke stvari, što zapravo nema veze s mozgom, nema veze s logikom. Potrebno je da se informišete vrlo malo preko Google da saznate što znači taj pojam, što znači šovinizam, što znači vjerska netrpeljivost i slične ti neke stvari da biste razumjeli situaciju i šutili, jer pametnije je nekada šuti nego progovoriti. Vidimo se u nekim narednih klipova, lijep pozdrav!